Evo, ja i moja obitelj smo relativno novi u ovoj ulici, 2014. godine, na kraju 12. mjeseca smo se uselili unutra, sagradili novu kuću. Sada možete vidjeti ovdje, grade se i nove kuće, sada smo i na lokaciji od gospodina Jerenta, gdje se i mobilne eko kuće rade. Tako da, predviđa se da bude stvarno, kako je doslovno rečeno, novi Beverly Hills u Čehovcu, jer mlado stanovništvo, mlade snage budu došle, što je relativno dobro. Velika blizina je tu grada Preloga. Grad Prelog je poznat po svom gospodarskom uzletu i mnogim radnim mjestima koje su otvorili, a to daje dodatan poticaj mladim radnim snagama sa djecom i što nam je stvarno velika sreća.